I veliki pozdrav moji youtuberi, dobrodošli u novu epizodu Egi Drift kanala. Danas ćemo ipak raditi nešto za drift. Neću vam još reći šta, ali ima veze sa driftom. Evo daću vam neki mali sneak peek, pa da vidimo koliko će vas pogoditi. Evo mali sneakić pikić. Šta imamo danas za raditi? Znači sprejiće, nitrorazređivač, brusna ploča, rezne ploče, neke cijevi. I ovdje imamo sportsko Recaro sjedalo, da, dame i gospođo. To smo naravno sve spakirali u ovu športsku limuzinu, malo je prljava. Športska / obiteljska limuzina / transportno vozilo, tako da ostanite u videu ako želite saznat o čemu se radi ovdje. Evo, youtuberi pokupili smo Markana. Markana, predstavi se youtuberima. Bog, ja sam veliki Marko. Ljubiša, takozvani. Takozvani Ljubiša. Nemam za šta pametno, uhvati se na prepadu Pa to se tak radi, nemoj lajati, ovo gledaju djeca, znaš. Ne znam šta bi... YouTube je krenuo jako dobro, pa je Markan naš novi fizikalni radnik, treba ovo neko istovariti. Ja sam samo šljaker ovdje, na mene se ne obazirite. Ja sam tu da držim kablove, držim ovo šrafciga i da Šimara na mene viče. Ovo je onaj šegrt sa prvog videa. A, su youtuberi kod najvećeg varioca Osječko-baranjske županije. Predstavljam se Jure Palčok, Inače Palčok, jel? Zašto mi neće okrenuti ovo? Kad imaš ovaj follow motion people. Ja ček, vi ste sad kupili ovu, ste to kupili, ili? Smo imali cara. To si imao pod kuću. Da. Ali lik, nemoj stavljati golotine, tamo ne bi tu. Ona se presvuću radno, razumiješ? Ona se presvuću radno, a novo ostaje sam sredjava. Ovako youtuberi, šta smo kupili? Imamo cijev 50x30 i ovo je cijev 40x20. Sve ukupne duljine, znači debele imamo 3 metra, ovo imamo također 3 metra. Imamo dva smart spreja, koja će biti dosta. Nitrorazređivač za pranje ovih cijevi. Imamo ovu navodnu šipku, to ćemo sad pokazati u 3D modelu šta želimo složiti. Ovdje imamo dvije rezne ploče, jednu brusnu ploču kojom ćemo prebrijati varove. I ovdje nešto od majstora. Majstore, šta je ovo? To ne znamo, ne kužimo se u taj alat. Vrlo jeftin majstor. Ne ustaje iz kreveta ispod 50 eura. Naravno. I imamo ovaj tu njegov aparat za švasanje. To bi bilo to. Sad ću vam pokazati u 3D modelu šta je ova logistika osmislila. I evo nam ga 3D modelčić našeg simulatora. Ovo sam ja uspio nacrtati nekako. Jedva znam crtati ove osnovne oblike, kocka, trokut, krug, ali evo, uspjeli smo napraviti nešto. Ako ne znate, imate ovaj SketchUp online, možete ga koristiti besplatan, ne samo se logirate i možete si nacrtati nekakve svoje jednostavne modele. Najprije sam ga koristio da znam koliko materijala će mi otprilike trebati i dobio sam zapravo da mi treba 3 metra ove recimo veće cijevi i 3 metra ove manje. Što se tiče dimenzija volana, ručne, mjenjača, one su uzeti sa njihove official stranice. Tako da ono baš precrtano nije oblik isti kao i njihov, ali dimenzije su uzete baš njihove. Za bazu od Fanatica imate 2D pomoću koje možete napraviti šablon gdje morate bušiti rupe i kako vam rupe moraju biti udaljene jedna u odnosu na drugu. U principu ništa special, cilj je da napravimo da je sve modularno, da ono bilo koliko sjedno za simulator može koristiti ga jednako kao ja recimo. Zato smo predvidjeli da ovo bude modularno, odnosno da sjedalo može ići naprijed nazad. Također volan može ići, a recimo i gore i dolje i naprijed nazad prema vozaču. I papučica također. Planiramo napraviti ovako nešto, s time da ćemo ovdje vjerojatno staviti navojnu šipku i možda ovdje maticu neku zavariti pa da možemo... uglavnom vidit ćemo tu dio kako ćemo napraviti da je i ovo modularno. Dakle, ovako vam izgleda simulator, ovo ćemo probati napraviti, pa evo, vidit ćemo. Vjerojatno neke stvari nećemo baš identično kao na crtežu, jer sam ja ovo odokativno crtao, tako da ćemo u hodu probati sjest, tipa kad napravimo sjedalo, odnosno stavimo ga, onda ćemo vidjeti gdje točno treba ići volan, gdje njegova pozicija treba biti, isto tako i za mijenjač i također i za ručnu. Prvo ćemo očistiti cijevi, opala! Ja sam djeci. Morate očistiti cijevi, zašto su premazane s ovim nekim njihovom masti, jer inače zahrđale, pošto to stoji tamo vani na, da ne kažem, vlagzi.
ampera, jel? 50 ampera. Wide angle. Viš, to majstori rade, a? Nema to kud. Nema straha. Evo ga Batman, motorista. Ne smije kamera gledat u ovo, bok te. Smije. Ne smijemo mi. Ne smije. Smijem ja gledat u to kroz kameru, to je moje pitanje bilo. Ajde to vidimo. Evo jedan life hack. Najbitniji dio, ništa bez dobre klope, jednostavno misli bolje rade uz ovako šta. Evo youtuberi, ovdje situacije. Evo smo za sad napravili. Za ostalo čekamo volan, mjenjač i ove nogice koje idu tamo, pedale, jel? Pa ćemo sve primjeriti, točno staviti gdje bi trebalo biti. Majstor odmara, jedan drugi, tako da ništa, vidimo sutra. I evo nas youtuberi, dan, 2, 3, 5, ne znam nekako je prošlo. Čekali smo da nam stignu volan, papučice, u biti sve za simulator, pa ćemo sad snimiti da vidite šta stigne. I evo nam je opremica, radi se o Fanatecu. To je Ferrari u automotive industriji, to je Fanatec u simulator industriji. Imamo Fanatec Boost Kit, odnosno nam je dodatno napajanje da nam volan može davati sile do 8 Nm. Inače po defaultu daje 5 Nm, ali to nam je slabo pa smo uzeli ovaj kit. Onda imamo volan, to ćemo vjerojatno mijenjati, za početak ćemo koristiti taj, ali ćemo promijeniti u budućnosti neki pravi drifterski. Znači ovdje imamo bazu, radi se o CSL DD, u biti je cijeli kit CSL linija. Ovdje imamo dodatnu pedalu za kočnicu koju ćemo montirati ovdje. Ovdje je po defaultu ova predviđena za kočnicu, lijeva, ovo je gas, ali ćemo mi ovu prebaciti lijevo da nam bude kvačilo, a ovu ćemo iskoristiti za kočnicu jer ima dodatno ovu oprugu, pa ti je kočnica puno tvrđa nego što je to ovdje verziji. Dalje imamo još mjenjač, radi se o Thrustmastersu, odnosno Thrustmaster firma, 8 brzina ima, nećemo koristiti svih 8, odnosno 7 brzina i rikverc. Nama je potrebno samo 3 i rikverc, eventualno 4, jer u driftu nećeš koristiti više od 4 brzine, bar ne za početak. Ništa, idemo vam to sad raspakirati pa da vidite kako izgleda pojedina komponenta. Evo ga, ovo je baza, zapravo srce ovog cijelog simulatora. Radi se o elektromotoru koji može davati po defaultu 5 Nm sile, ali uz ovaj dodatan kit koji sam uzeo može davati 8 Nm sile, što je poprilično. Evo ovako ona izgleda. Imate iza konektor za shifter, jedan drugi, pedale i ručnu. Onda ovdje imate za podizanje firmera i ovdje vam se spaja zapravo na računalo. Ovaj je ovdje utor i imamo ovaj srednji utor je za napajanje. Vrlo lako se montira, imate ovdje utore, pokazat ću vam to kasnije. Samo kliznete, stavite na 4 šarafa i kliznete unutra. Sljedeće na repertoaru su nam ovo ovdje papučice. Ja sam već montirao u srednju. To je ovo što dolazi sa oprugom. Možete vidjeti da ovdje na kvačilu ima nekakva guma koja daje nekakav otpor. Ajmo reći, taman je za neko stvarno kvačilo tvrdoćom. Kočnica je jako tvrda, možda čak tvrđa nego na stvarnom autu. I imamo ovdje gas. Možete si sami montirati, odnosno mijenjati širinu ovih pedala. Stavite ovdje, recimo ako želite kvačilo da vam bude bliže kočnici, možete ovdje imate dvije slobodne rupe gdje možete prebaciti ovo kvačilo. Nadalje imamo, rekao sam, Thrustmaster TH8, kao što možete vidjeti ima 7 brzina i rikverc. Ovo ovdje ćemo vjerojatno rupicu ispuniti 3D plastiku i zatvoriti, tako da imamo samo i ovu 6. brzinu ćemo mapirati da nam bude rikverc. Dakle imat ćemo prva, druga, treća, četvrta, peta i rikverc. U setu još dobijete, recimo ako želite quick shifter napraviti, dobijete ovu plastiku koju morate promijeniti i onda vam ovaj mijenjač može biti quick shift na gore, šaltate višu brzinu, dolje, odnosno prema sebi kad povučete šaltate nižu brzinu. Ima oprugica koja svaki put vrati mijenjač u sredinu. Pokazat ću vam se kako sam to zamislio da montiramo. I sljedeće što imamo je ova ručna, radi se o kineskoj nekoj ručni. Sa eBaya sam je uzeo, svi je hvale, nadam se da će poslužiti svrsi. Cijela aluminijska, spaja se na USB direct to comp. Na bazi sam vam pokazao gdje ide inače original Fanatecova ručna i Fanatecov mjenjač.
pošto mi nemamo Fanatekovu ručnu, Fanatekov mjenjač jer su skupi, a ovi rade prilično dobro. Njih ćemo štekati direkt u komp preko USB utora. Aha, volan vam još nisam pokazao, to ćete vidjeti kad sastavimo simulator. Ništa, idemo nastaviti sa buildom simulatora. Znači, trenutno sve napravljeno osim farbanja i ručne i mjenjače. To moramo negdje ovdje pozicionirati. Trenutno smo u fazi mjerenja. Ovo za sad sve ok funkcionira. Tako da ostavljamo timelapse. Finalni proizvod, dakle to ovako izgleda, ovdje ide mjenjač i ručna kočnica, sve je modularno tako da se sve može pomjerati, nosač mjenjača i ručne može ići naprijed nazad, također sjedalo kompletno može ići naprijed nazad, visina volana može ići gore dolje, odnosno naprijed nazad i gore dolje, ostalak za papučice također može ići gore dolje. Sad ćemo montirati da vidite kako to izgleda. Dakle, ovo je ono što sam pričao da baza volana samo klizne na ove šarafe. Evo, to će ovako otprilike izgledati. Nije još sve pričvršćeno kako bi trebalo, ali ću sad to pričvrstiti. Sjedalo još moram montirati i volan, pa se vidimo na prvi volan. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the... Eto ga, youtubere, vidjeli ste kratki isječak simulatorčića. Kao što sam rekao na početku, bilo je naravno izmjena u odnosu na model koji je prvobitno osmišljen. A prva izmjena je ova da mjenjač i ručna kočnica nisu zapravo ovdje, trebali su ići odavde, pa da se sve zajedno štela sa volanom, nego su ovdje prebačeni zato što kad sjedneš ovdje, u biti nismo htjeli staviti ovdje, kao što možete vidjeti noga mi je direkt u ravnini gdje su trebali biti prvobitno ručna i mjenjač. Zato smo se odlučili ovdje prebaciti. Također ovdje ispod, spominjao sam da ćemo napraviti da ovo bude modularno, odnosno da se može pomicati gore dolje. Također nije napravljeno jer nema potrebe kogod da sjedne. Jednak nagib papučica mu je zapravo potreban. I još što je dodana je ova treća nožica. Zato jer kad smo probali bez te treće nožice, kad stisneš recimo kočnicu, jako je tvrda. Kad je stisneš doslovno digneš cijeli simulator ovako gore. Pa smo ubacili tu treću nožicu koja je zapravo povezana direkt na simulator. I ona je zapravo potpora prilikom pritiskanja kočnice, kvačila i gasa. Sve u svemu zadovoljni smo kako je to sve ispalo. Ovdje imamo VR, radi se o MetaQuestu 2. Igrica koja se igra, odnosno simulator koji igramo je Assetto Corsa. Vrlo laka za modirat. Ovako. I puno je lakše voziti recimo u ovom VR-u nego kad vozite bez. Evo možete vidjeti da je sve responsivno. Kako skrenem gas, bacim treću brzinu recimo. Ovo je volan koji ima force feedback, to je ona sila koju sam spominjao, 5,8 Nm. Kad vi skrenete recimo, a vidjeli ste vjerojatno na videu, on ga u biti sam krene odmotavati. U biti ponaša se identično kao što bi se ponašao u stvarnom autu. Ima ove quick shiftere
koje mi ne koristimo. Također ima ovaj quick release volan. Ova ručna kineska sasvim dobro radi. Nisam očekivao ovako dobar proizvod od Kine, ali sasvim dobro radi. Mjenjač je dobar, nismo još isprintali ovu ovdje plastiku koja nam je potrebna. Također ove plastike za popunjavanje, to mi je buraz isprinta, ali još nisam stavio, to moram staviti. I to je u principu to. Da, što sam spominjao sam igricu, igrica brutalno kopira stvarnu fiziku automobila. Doslovno se identično auto ponaša. Jedino što vam ovdje fali je ova G-sila koju u automobilu imate, ovdje nemate naravno, jel inercija koju bi osjetili u zavojima. Ali što se tiče ponašanja fizike automobila, znači kako se zabacuje, ravnanje, tranzicije nekakve, radi brutalno i ovo je stvarno jedna dobra stvar. Ako želite jeftinije naučiti driftat ili čak uopće naučiti driftat, imate i online natjecanja u ovoj igrici, odnosno simulatoru Assetto Corsa, ponavljam, stvarno su je predobro kopirali. Možete bilo koji auto staviti unutra, bilo koju stazu možete voziti, možete modirati auto kompletno, staviti svoj livery, svoj dizajn, šta god, stvarno igrica modularna maksimalno, tako da evo, ovo će nam služiti zapravo za trening u driftu, jer naravno još nemamo driftalicu spremnu, tako da ćemo se trenirati na ovom. Sad ću vam pokazati kako Kika drifta, a vi ocijenite komentar njen drift od 1 do 10. Da. Ajmo pokaži drifterima kako se drifta. Ja sam Kristina Jače, Egejeva instruktorica u driftu. Do. Skoro pa dobar. Ajmo malo van staze, ali nema veze. Gume. Nismo, dobre. Opala. Kako gađanje Apexa, dame i gospođe. Gledaj, ovo popunjavanje zone maksimalno. Malo oranje po njivi, ali nema veze. Opala. Okay. Dobro je, ne mogu reći. Eto ga, youtuberi, to bi bilo to, vidimo se u narednom videu.